skupina broj 2, pratit ćemo sve na pesateljice, naravno i njima dati podršku za ono što ih očekuje iz izmjene u izmjene. Znači ovdje nam sada u ovoj izmjeni trče Babić, Pataća, Frank, Ese, Granić, Široki, Martinec i Sohač. Evo, Tena Martinec ovdje trči prvu izmjenu za Zagreb, tako da Zagreb ovdje ima sada lijepo vodstvo. Vidjet ćemo kako će se njihova taktika odraziti sa ovom idejom. Sada ćemo ovdje čekati ulazak u posljednjih 100-120 metara, pa možemo pljeskom pozdraviti sve štafetarke ovdje koje nam polako i sigurno pristižu prema svojim izmjerama. Uče Zagreb prema očekivanjima vjerojatno prvi izmjeriti, tako je. Zagreb je dobro mijenjao, da vidimo sada ovdje Agrane čini se drugi, a Dinamo je tu na trećem mjestu. Ostale izmjene se također razvijaju, sad su nam Kezele, Perić, Penezić, Gabrić, Galić, Brzović, Polić i Šešu. Idemo vidjeti njihove prolaske. Tamo je sada Penezić već dosta priključila Zagrebu, a Zagreb ovdje ima Tonku Polić, tako da vidjet ćemo hoće možda tu doći do promjene u poretku. Tamo Olja Galić drži treće mjesto za Dinamo i partner bi trebala biti Rory Kezele tamo na toj poziciji, a sada ćemo vidjeti posljednjih 120 metara, evo Penezić tamo sada ubrzava, pa idemo, nova porcija pljeska za ovaj finiš na 100 metara. Penezić se sada ovdje probija, Galić pokušava isto stići Zagreb, pa da vidimo koliko će ovdje biti razlika i tamo je dobra izmjena Agrana. Zagreb sada isto mijenja, Kvarner mijenja i sada pratimo ovdje Slavoniju. Dinamo 2 i Agran 2, tako da evo, to je zanimljiva borba. Ovdje nam sada trče Pervan, Kladarić, Marković, Puntarić, Sušar, Dilović, Vukolić i Tapko. Tamo sada Zagreb napada Vuković, Ema Vuković napada Dinamo, tu trči Iva Sušac, tamo Tara Marković sada ulazi u zadnjih 150 metara. Kvaner je i dalje na četvrtom mjestu, Slavonija je na petom mjestu. Dinamo 2 čini se na šestom mjestu i sada slijedi ulazak u finiš, idemo ponovno malo za Grija Dvanove, dati podršku curama, tamo sada Tara Marković i dalje drži to vodstvo, a Dinamo Zagreb se mijenja, sada Sušac ugrača ovdje udarac i sada kreće posljedna izmjena, da vidimo ovdje sada kako će se trčati, bit će zanimljivo pratiti tu i pol milu za Kvarner. Što se tiče zadnjih izmjena koje nas ovdje očekuju, to bi trebalo trčati Milić, Terzić, Matko, Milinković, Kapac, Kribenski, Polić i Vil. Još čekamo ovdje Agran 2. A sada ćemo ovdje pratiti ulazak u posljednjih 200 metara. Idemo sada u posljednjih 120 metara, tamo Milić sada ima ono ubrzanja, vidjet ćemo sada što će se tu dogoditi u posljednjih 100 metara. Idemo malo pljeskom podržati cure, tu je sada Matko, tu je sada Kapas, tu je sada Milić, ja vidimo, ko tu ide do pobjede, Matko ipak čini se da drži korak koji će biti dovoljan za doma rezultat ovdje, hoće li Milić tići možda Kapas neće, ali evo, 3.52, 42, dosta lijepo vrijeme za Žurijovsku šakotu Agram, ovdje nam pristiže i Mija Vil i sada Josip Ahniberski za Dinamo 2, Resto Milinković za Agram 2 i za Slavoniju 2 bi tamo trebala biti Tena Terzić. Tako da evo čekamo semafor da izbaci, bile su ovo zanimljive štafete. I imamo evo još Slavoniju 2, tu ćemo jednim pjeskom naravno podržati. Tena Terzić donijet će sigurno određen broj bodova svoje ekipi. Semafor će nam izbaciti.